Evo, dobar dan svima, dobrodošli na konferenciju za medije stranke Fokus. Iza nas je protekli tjedan bio vrlo aktivan, kulminirao je zapravo velikim oporbenim prosvjedom gdje su građani zapravo jasno rekli da ne podržavaju ovo što vladajući rade u pogledu nasilja nad pravnom državom. Nažalost, imali smo cijeli niz događaja gdje je sada jasno, nakon što je policija u petak ušla u Ministarstvo kulture, da je zapravo, ako iko još ima sumnje do sada, da je kriminal dio HDZ-ove organizacijske kulture. I sada je jasno zašto je Plenković toliko forsirao i još uvijek ne odustaje od toga da Turudić bude čelnik DORH-a. Dakle, on je imenovan na tu poziciju upravo sa ciljem da spriječi rad europskog tužitelja, jer vidimo zapravo da je europski tužitelj taj po čijem nalogu se zapravo radi na otkrivanju afera i njihovom procesuiranju. Naravno, mediji su oni koji uvijek u startu započnu tu priču, jer oni odrade pravi istraživački posao i zato u cijelom tom paketu Plenković ne odustaje i dalje gura Lex AP. Lex AP kojem je cilj ušutkati novinare, koji su najčešće ti koji zapravo prvi otkriju afere, kojima ljudi dođu sa informacijama ili oni ih sami pribave, i naravno da je stoga to problem Plenkoviću, jer je to zapravo prijetnja za njegovu osobnu sigurnost. Mi dakle ovdje imamo cijeli set zakona i cijeli set postupaka od strane HDZ-a i Plenkovića koji su krojeni upravo tako da se ušutka medije, da se ušutka ljude, da se uskrati javnosti bitne informacije i da se preuzme potpuna kontrola nad funkcioniranjem grane Republike Hrvatske u smislu zakonodavne vlasti, pravne države. Dakle, to je jednostavno nastavak nasrtaja na institucije od strane HDZ-a. Uskoro imamo na dnevnom redu ovaj tjedan zahtjev oporbe za raspuštanje Sabora i da smo imali to, dakle, da smo to izglasili prije dva tjedna, sve ovo sa Turudićem se ne bi dogodilo i vjerojatno ne bi ni bilo oporbenog prosvjeda. Međutim, dogodilo se. I zato pozivam da ovaj tjedan cijela oporba podrži, ali naravno i oni među vladajućima koji još uvijek imaju kralježnicu, da podrže taj zahtjev za raspuštanje. Još nešto o ovoj temi, posebno za ovaj dio oko upada policije u Ministarstvo kulture i njihovom djelovanju, će reći predsjednik našeg saborskog kluba Dario Zurovec. Dobro, poštovanje svima. Krenut ću nešto pozitivnije i kako tu pozitivu primjerice određeni pojedinci pokušavaju narušiti. Pozitivno je primjerice da u gradu u kojem živim, u Svetoj Nedelji, ljudi se doseljavaju, imamo pozitivnu poslovnu klimu, imamo pozitivnu životnu klimu. Gradi se, razvija se, a to sve zajedno vam mora pratiti naravno i urbanizam. Drugim riječima, prostorni planovi, urbanistički planovi i sve što se god na to veže. No vjerovali ili ne, čak i u ovoj situaciji, kada doslovce morate promijeniti prostorne planove s obzirom da vam ljudi dolaze i da ljudi žele živjeti i raditi kod nas i Bogu hvala ostati u ovoj Hrvatskoj, a ne otići u inozemstvo, čak i tu imamo određene blokade od, nažalost, Ministarstva kulture. Naime, na nekakve sulude načine nismo mi jedini grad gdje vam konzervatori imaju svoje prigovore koji se uopće ne tiču niti prostornih planova, nego samo da vam se oduži određena procedura. Drugim riječima, imamo silne milijune koji se slijevaju iz europskih fondova preko Ministarstva kulture da bi se obnavljalo, da bi se gradilo, da bi se ta kulturna baština i kulturni projekti držali na određenom nivou. A s čim se onda bave primjerice konzervatori, doslovce sa kopanjama za svinje. Znači, to je u principu sramota. Mi se bavimo ovdje tu malim leptirićima i s time se zabavljamo, dok praktički avioni puni novaca nam odlaze mimo radara. I zato vam je došao i Lex AP. Zato su ovi zakoni da se ušutka novinare, jer niko ne želi da se ovakve stvari saznaju. Znači, niko ne želi da se sazna to kako nestaju milijuni, kako nestaju milijarde, a kako ne bi drugi pitali određene stvari, onda ćemo i njih blokirati što na regionalnoj, što na lokalnoj razini.
I to su stvari koje se vide na ovakvim i malim primjerima koje treba mijenjati i zato treba ovaj sabor čim prije i raspustiti i naravno raspisati nove izbore kako bi se konačno počistila ova Hrvatska i izabrala vlast koja može progresivno i normalno raditi za dobrobit hrvatskog naroda. Evo, još bih nadodao na ovo da ono što je jasno da je Sveta Nedjelja primjer grada gdje je zapravo transparentnost na najvišoj razini, gdje vlast odgovara građanima i to rezultira dolaskom investicija, doseljavanja ljudi, a sa druge strane kao potpunu suprotnost imamo HDZ-ovu vlast na nacionalnoj razini, ponašanje Ministarstva kulture koje umjesto da ide u smjeru, dakle, da se podrži razvoj ove zemlje, oni se bave kriminalom, a za to vrijeme koče razvoj tamo gdje to stvarno nije potrebno. To je ono što HDZ će ostaviti u nasljeđe ovog mandata nakon što ih smijenimo na izborima.